Dobrodošli u vijesti. Potpisivanjem 26 ugovora gradovi i općine na području Osječko-baranjske županije pristupili su Zakladi Vrh Bosanske nadbiskupije s ciljem pomaganja Hrvatima van Hrvatske, što je i ustavna obveza. Ugovore su potpisali kardinal Vinko Puljić, Vrh Bosanske nadbiskupije i metropolit, te Josip Dabro, upravitelj zaklade. A svečanost je nazočio i župan Osječko-baranjski Ivan Anušić, koji je postao i počasni član zaklade. Kroz ovu zakladu osiguravat će se financijska pomoć Hrvatima u Bosni i Hercegovini, a cilj je podupirati obnovu infrastrukture te socijalno i humanitarno djelovanje. Hrvati u BiH kao najmalobrojniji konstitutivni narod ugroženi su lošim stanjem u toj zemlji. Obilježena je 29. obljetnica osnutka 204. Vukovarske brigade. Svečanost je zbog koronavirusa bila ograničena na polaganje vijenaca na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata te na Svetu misu zadušnicu. Pripadnici su evocirali uspomenu na nadljudske pothvate kada su, iako u blokadi 87 dana, pripadnici brigade odoljevali zvjerskim napadima na Vukovar. Uništili su 400 tenkova, 25 letjelica, 15.000 neprijateljskih vojnika izbačeno je iz stroja. Na bojišnici se pripadnici 204. nisu štedjeli. Skoro 900 njih išlo je u tome do kraja. Ministar obrane Mario Banožić najavio je danas kako se u gradu u kojem su udareni temelji moderne vojske ona opet i vraća. Do početka iduće godine bit će preseljena u Vukovarsku vojarnu inženjerijska bojna gardijske oklopno-mehanizirane brigade iz Vinkovaca. Javna ustanova za upravljanje zaštićenim prirodnim vrijednostima na području Osječko-baranjske županije danas je svoj vozni park napokon ojačala jednim plovilom. Iako je u njihovoj ingerenciji monitoring Drave od Podravske Moslavine do Erduta, o rijeci su do sad brinuli samo s kopna. Danas je porinut čamac vrijedan 100.000 kuna, pa će ribokradice ili nesavjesni izletnici u buduće biti u većoj opasnosti da budu otkriveni. Čamac je predstavljen povodom Međunarodnog dana rijeke Drave. Obilježava se Međunarodni dan znakovnog jezika. Članovi Udruge gluhoslijepih osoba Osječko-baranjske županije i grada Osijeka zahvalili su svim volonterima kojim kao pomagači ili prevoditelji olakšavaju svakodnevicu. Korona kriza dokinula je sredstva brojnim udrugama, pa tako i njima, iako su druženja za mnoge od njih slobodna aktivnost broj 1. No, situacija ponovno ide na bolje, a iz udruge koja danas okuplja 80-ak članova zadovoljni su što je hrvatski znakovni jezik nakon procedure u Saboru konačno izjednačen sa svim svjetskim jezicima. Sport. Slovenski reprezentativac Damjan Bohar novo je igračko pojačanje osječkog nogometnog prvoligaša koje je od dolaska u gradski vrt doveo novi trener i glavni sportski menadžer Nenad Bjelica. Nakon slovenskog lijevog branića Marija Jurčevića i španjolskog stopera Jose Antonija Kara, Bjelica je inzistirao i uspio u Osijek dovesti 28-godišnjeg krilnog napadača Damjana Bohara. On je igrao za slovenske klubove Muru i Maribora, u gradski vrt je stigao iz poljskog prvoligaša Zaglebije Lubina, gdje je u prva tri kola sezone zabio jedan i namjestio dva pogotka. Bohar je danas predstavljen u gradskom vrtu gdje je potpisao trogodišnji ugovor s bijeloplavima. Bohar pravo nastupa ima u subotnjem susretu 6. kola prve HNL u kojem Osijek u subotu 26. rujna dočekuje ove sezone neporaženu Goricu. Vrijeme. Sutrašnji dan obilježit će promjenjivo vrijeme, no iako nestabilno, ipak uz manju vjerojatnost za oborine kod nas na istoku nego li danas. Nakon što se raziđe mjestimična jutarnja magla, prevladavat će djelomice sunčano vrijeme. Uz jugozapadni vjetar temperature će biti slične današnjima, od jutarnjih 15 do dnevnih 27 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima, vidimo se u dnevniku. Poštovanje.